Plavac mali crni, plavac pravi, pa ga debit crni, praskavac, zelenjak, viška, čvrstac, crljenac, crljenak, kaštelanac. Sve su to na neki način sinonimi za ovu sortu. Svakog tjedna, sorta jedna. Međutim, kad se danas kaže crljenak, misli se zapravo na pretka plavca maloga. Dugo se nije znalo o njegovu porijeklu, neko se vrijeme smatralo da je isto što i kalifornijski zinfandel ili cinfandel, odnosno talijanski primitivo. U 90. godinama 20. stoljeća najsuvremenijim metodama otkrilo se i nedvojbeno dokazalo da je plavac mali autohtona sorta Dalmacije, nastala spontanim križanjem između crljenka kaštelanskoga ili ti cinfandela, to jest primitiva, i šoltanskog Dobričića. Vrijeme rođenja plavca maloga nije još točno utvrđeno. Pretpostavka je da se križanje dogodilo prije nešto više od 300 godina, dakle u 17. ili najkasnije 18. stoljeću. Pedigre mu seže čak i do Amerike, točnije Kalifornije. Naime, jedan od roditelja, crljenak kaštelanski, poput mnogih naših ljudi u povijesti, otisnuo se u bliži i daleki svijet. Dijelom na peninski jug, gdje je postao primitivo, a dijelom u SAD, gdje se i odakle se globalno proslavio. Doduše s novim imenom cinfandel. Svakog tjedna, sorta jedna. Plavac mali autohtoni je kultivar Dalmacije. Rasprostranjen je praktički jedino u Dalmaciji i smatra se sortom uskog areala uzgoja. Najviše ga ima u predjelu od Trogira do Konavala. Osobito je zastupljen i po količini vodeća je crna sorta na Pelješcu, Korčuli, Hvaru, Braču, Visu, etc. Plavac u Dalmaciji uspijeva na različitim klima, pozicijama i ekspozicijama, u različitim mikroklimatskim te meteorološkim uvjetima. Potpuna zrelost grožđa nastupa kasno, tek u drugoj polovici listopada. Od plavca se na Pelješcu proizvode čuveni Postup i Dingač, prvo hrvatsko vino sa zaštićenim geografskim porijeklom. Na hvarskim plažama, gdje su najpoznatiji lokaliteti Ivan Dolac i Sveta Nedjelja. Svakog tjedna, sorta jedna. U čaši plamti, osvaja. Takvo vino je isprava kao mlađe, vrlo žive tamno rubinaste boje, s lijepo razvijenim mirisom koji može podsjećati na suhu šljivu, začinsko bilje poput kopra, mediteransko raslinje, borovinu, mirodije, posebice ako dozrijeva u hrastovoj bačvi. Plavac nije vino koje osvaja na mah, njemu se valja posvetiti, a to se, vjerujte, isplati. Kako je vino odležanije, starije, ono je umirenije, ali ne i s manje snage. Što se tiče takozvanog sljubljivanja s jelom, najjednostavnije bi bilo savjetovati sljedeće. Budući da se vino od plavca uglavnom doživljava kao tamno, puno i snažno, alkoholno i toplo te taninsko, poslužiti ga treba uz snažna masnija jela, uz pečenja od tamnog mesa peradi ili četvoronožnih životinja ili uz divljač. Navodi to nekako na zaključak da je plavac prikladniji uz kontinentalna jela nego uz jela iz vlastita dalmatinskog podneblja. Plavac se svakako uklapa u koncept enogastronomske ljubavi sjevera i juga. Svakog tjedna, sorta jedna. No ne zaboravimo da je u Dalmaciji tu ima i divljači, pogotovo muflona i divljih svinja. S druge strane, i neke životinske vrste koje žive u moru, a čovjek ih rado rabi za prehranu, takve su konzistencije tkiva da kao pratitelja na stolu podnose, pa i traže i toplije, snažnije vino. Suha vina od plavca trebalo bi poslužiti iz dva tipa čaša. Jednostavniji, nepretenciozni, mlađi suhi plavac, kod kojega je dobro da se u doživljaju uživatelja istaknu voćnost i svježina, a manje osjete tanini. Dobro je piti iz tek malo veće čaše tulipanova oblika sa sasvim blago suženim otvorom. Naime, vino iz takve čaše izravno će najprije leći na vrh jezika gdje se nalaze osjetilne stanice za slatko, pa će onaj tko pije najprije u okusu osjetiti slatkoću, a potom će se vino razliti i na strane jezika i oplahnuti osjetilne stanice za kiselo, što će pridonijeti osjećaju svježine.
Tek na kraju, neposredno prije nego što uđe u naše grlo, vino će jače dotaknuti osjetilne stanice za gorko, koje su na stražnjem dijelu jezika. Svakog tjedna. Sorta jedna. Najbolja vina od plavca maloga, ona s ekstra pozicija i duže dozrijevana u bačvi, te posebice ako su još duže i odležavana u butelji, dobro je piti iz čaše velike zapremine sa širokim trbuhom i s otvorom otprilike upola užim od trbuha. Velika zapremina je veći promjer najšireg dijela čaše do kojeg se vino toči. Vinu koje je dugo bilo zatočeno u boci omogućuje, zahvaljujući priličnoj površini, bolji dodir s kisikom, a time i bolje oslobađanje aroma. Suženje otvora pak spriječava da se delikatni mirisi gube iz čaše i pridonosi tome da se oni dobro usmjere prema nosu. Svakog tjedna. Sorta jedna. Mlađi plavac poslužite na oko 16 stupnjeva, a dozrelo i odležano vino od plavca maloga na 18 do 20 stupnjeva.